Bar, živimo veoma brzim životom. Do te mjeri, kada ste zadnji put vidjeli čovjek kada je otišao nekome na konak u goste. Birvaktile su ljudi dođu dva dana, tri dana. Heftu dana se išlo u goste. Danas, ako ti neko dođi, ako dođi, ako sjedi sat vremena, to je za ginisovu knjigu rekorda. Pa se živi brzim životom do te mjeri da roditelji kao najveći vid emaneta nemaju vremena za svoje dijete a i dijete kada već odraste nema vremena za svoga roditelja